U današnjoj emisiji ćemo govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog konzumiranja češnjaka. Saznaćete sve informacije koje bi ikada trebali znati o češnjaku. Tijekom emisije ćemo govoriti o povijesti češnjaka, zdravstvenim blagodatima, kako primjenjivati češnjak. Čak ću vam dati informacije tko nikada ne smije konzumirati češnjak, to je jako bitno za reći. Danas što vam želim govoriti biti će češnjak ili Allium sativum. Češnjak je jedna od najstarijih poznatih biljaka na svijetu. Prvi svisti o njegovoj upotrebi pronalaze se u Središnjoj Aziji. Na Bliski istok i Sjevernu Afriku biljka se proširila 3000 godine prije Krista. Ubrzo nakon toga udomaćila se i diljem Europe. Nevjerojatno putovanje češnjaka kroz našu povijest prolazilo je kroz svaku veću civilizaciju drevnog svijeta. A njegovo pravo podrijetlo je Središnja Azija. Tamo je biljka zvana Allium longicitium evoluirala tisućama, a na kraju oblikovala oblik modernog Allium sativu ili češnjaka. Češnjak je jedna od omiljenih biljaka diljem svijeta i što je nevjerojatno bitno za reći, ova biljka postoji tisućama godina unatrag. I svi mi žanjemo znanja ljudi koji su koristili prije češnjak i danas i zato znamo koje su nevjerojatne zdravstvene blagodati biljke. Oko 3000 godina prije Krista trgovina između Indije i Bliskog istoka počela je značajno rasti. Babilonsko i Asirsko carstvo u to doba je počelo značajno koristiti češnjak. Najviše pisanih tragova istih davnih vremena dolazi iz Egipta, gdje su češnjak redovito koristili plemići, obični ljudi, robovi kao začin za hranu, ljekovit sastojak, vjerski simbol. Vjerovali su da može produžiti život, antiseptik za liječenje rana i sprečavanje gangrena, pa čak kao izravan izvor snage. Češnjak je čak pronađen u grobnici faraona Tutankamona. Dolazak češnjaka u Staru Grčku i Rim dao je još jedan veliki poticaj njegove popularnosti. Do tada se češnjak koristio gotovo za sve, od hrane do praznovjerskih rituala. Tvrdili su da češnjak može odbiti škorpione, liječiti ugrize pasa, izliječiti astmu, zaštititi od kuge. A ako je obješen iznad ulaznih vrata kuće, mogao bi zaustaviti širenje velikih boginja. Mislim, po povijesti bi ja mogao pričati još puno jer je to nekakva moja struka. O ovoj biljci što je interesantno pišem, evo ovo je 87. stranica moje prve knjige koja se naziva Čudesni prirodni lijek. I u ovoj biljci pišem na dosta strana o primjenama samoga češnjaka i mnogim drugim naravno biljkama primjenjivajući samu ovu recepturu i specijalne informacije vezane za samu biljku. I kada govorimo o samome češnjaku, koje su njegove dokazane zdravstvene blagodati, sad ćete ostati šokirani. Dobro je poznata da češnjak pojačava funkciju imunološkog sustava, smanjuje rizik od prehlade, viroze i gripe čak do 63%. Kardiovaskularni sustav i bolesti poput srčanog i moždanog udara najopasnije su bolesti modernog čovjeka. Visoki krvni tlak i hipertenzija jedan je od najčešćih pokretača ovih bolesti. Redovitim korištenjem češnjaka srce i krvne žile bit će puno zdravije i u manjem riziku od nastanka bolesti. Češnjak smanjuje loši LDL kolesterol u krvnim žilama i time sprečava nastanak krvnih ugrušaka. Srčani udar, moždani udar, začepljenje krvnih žila, krvni ugrušci, vi ako jedete svakodnevno češnjak u primjerenim dnevnim dozama značajno smanjujete rizik od ovih bolesti. Normalno svi vidite kako dobro znate, imunitet će vam biti puno jači, specijalno recimo sada je kraj 9. mjeseca, uskoro će krenuti one sezone gripe, prehlade, viroze, svi vi koji želite primjereno koristite češnjak, pojačat ćete svoj imunitet i puno jednostavnije ćete se boriti od prehlada, viroza, gripa i ovih infekcija, naravno gornjih dišnih puteva. Češnjak sadrži antioksidanse koji podržavaju zaštitne mehanizme tijela protiv oksidacijskih oštećenja, čime pomažu očuvanju bolje funkcije mozga i sprečavanju nastanka demencije. Češnjak osnažuje tijelo kod fizičkih napora, stoga je jako dobar za osobe koje se bave sportskim aktivnostima. Potiče detoksikaciju tijela, štiti bubrege i jetra. Čuva zdravlje kostiju i zglobova, izvanredan je prirodni lijek kod infekcija gornjih dišnih puteva poput prehlade, viroze, gripe te prirodno uklanja kašalj.
Uklanja parazite iz probavnog sustava, glavni sastojak biljke, a licin potiče protok krvi te na ovaj način poboljšava samo seksualno zdravlje. Mi danas znamo i postoje studije, dakle postoje deseci tisuća studija koje pokazuju da češnjak ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Ovo je cijela lista potencijalnih blagodati koje vi možete doživjeti ako redovito koristite češnjak. Ako koristite češnjak, visoke doze češnjaka mogu spriječiti oštećenja organa uzrokovana teškim metalima. Sumporni spojevi u ovoj biljci mogu smanjiti razinu olova u krvi. Oni također mogu spriječiti znakove toksičnosti, kao što su glavobolja i krvni tlak. A također mogu pomoći u boljoj apsorpciji željeza i cinka u krvi. Može djelovati kao učinkovit biljni lijek za inficiranu ranu. Češnjak je jako bitan kod žena u menopauzi jer održava zdravu količinu estrogena te sprečava nastanak osteoporoze, što je jako bitno za žene preko 50 godina. Češnjak bi mogao pomoći u rješavanju većine crijevnih problema, poput dizenterije, proljeva i kolitisa. Njegova uloga u uništavanju parazita je legendarna. Potiče rast dobrih bakterija i uništava štetnje u našem organizmu. Jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka koji je nevjerojatno porastu je dijabetes. Veliki broj vas toga nije svjestan, ja se trudim stvarno na mome kanalu vama dati upravo informacije o najgorim bolestima modernog čovjeka i prirodnim liječenju. Meni danas još uvijek, malo mi je to stvarno nejasno. Na mome kanalu danas imate ovom originalnom Mario Lab kanalu na hrvatskom jeziku, imate preko 4200-300 video zapisa. Zadnjih 5 godina svaku temu o najgorim bolesti modernim čovjeka sam obradio nekoliko desetaka, čak i stotina video zapisa, što je nažalost i meni osobno prilično krivo, to jako malo gledate. Kao da ne želite znati kako se prirodno liječe najgore bolesti modernog čovjeka, kako se recimo prepoznaju najgore bolesti modernog čovjeka. Jedna od ovih najgorih, vjerujte mi moji dragi gledatelji, dijabetes. Dijabetes je u enormnom porastu, veliki broj osoba umire u svijetu, mislim da je na nekom 6. 7. mjestu po smrtnosti dijabetes u svijetu. A ko vodi računa o dijabetesu? Vi kad pogledate sad moj kanal, imate desetke videozapisa o dijabetesu koji jako mali broj osoba gleda. A šteta je stvarno da ne pogledate, ili recimo da ovakav videozapis ne podijelite sa vašim prijateljima, poznanicima, jer ćemo ići pomoći puno većem broju osoba diljem svijeta. Naša se činjenica takva. Međutim, češnjak je sigurno prirodni lijek protiv nastanka dijabetesa. Pomaže vam kontrolirati razinu insulina u krvi na potpuno prirodan i siguran način. Češnjak je prirodni lijek za astmu, potiče mršavljenje, bogat je antioksidansima koji mogu pomoći u sprječavanju masne jetre. Ekstrakti češnjaka mogu pomoći kod infekcije Helicobacter pylori, ugriza krpelja, svrbeža i atletskog stopala, za svojih antibakterijskih učinaka. Osim prevencije raka pluća, konzumacija sirovog češnjaka također smanjuje šanse odboljevanja od raka mozga, želuca, gušterače i dojke. Svježi ekstrakti češnjaka i njegovi dodaci zaustavljaju rast tumora. Alicin, alil sulfidi, flavonoidi su spojevi koji sprječavaju rak i njegovo širenje. Češnjak radi još puno toga, ali to je nešto što sam rekao da mi je opisano i u ovoj mojoj knjigi i puno opširnije. Ono što je bitno za reći, ko može uzgajati svoj prirodni organski češnjak, jede ga, mi svi ostali moramo češnjak kupiti ili nekakve forme češnjaka. Ključ je da imate organski češnjak i da ga onda jedete na najidealniji mogući način. Kako koristiti češnjak? Češnjak je najbolje konzumirati u sirovom obliku. Iako i kuhani češnjak ima veliku vrijednost. Zapravo antioksidativna vrijednost jednaka ili ponekad čak i veća kad se kuha. Što je neobično jer za većinu kuhane hrane kuhanje ima tendenciju smanjenja prehrambenog sadržaja. Češnjak možete koristiti i u obliku dodataka prehrani, poput kapsula, ulja, čajeva, koji su lako dostupni u dućanima zdrave hrane. Želite li iskoristiti ljekovitu moć ove biljke, dodajte ju u neko od svojih omiljenih recepata. Sirovi češnjak možete dodati jelima koje se pirjaju, peku ili kuhaju. Ubacite malo češnjaka u domaći preljev za salatu, marinadu, umak od rajčice, juhu ili gulaš. Dodavanje sirovog češnjaka, bilo koje jelo od povrća, ribe ili mesa, sigurno će pojačati okus i ponuditi zdravstvene blagodati.
Kako bi povećali učinak češnjaka prije konzumacije ga isjeckajte ili izgnječite ili pričekajte nekoliko minuta prije upotrebe. U dodacima prehrani češnjak se koristi u dnevnim dozama do 2400 mg. Ekstrakti češnjaka obično se procjenjuju s količinom alicina koje sadrže. Udio alicina najčešće se kreće od 1,1 do 1,3%. Češnjak se također koristi u kremama, gelovima, pastama, vodicama za ispiranje usta i razgovarajte sa liječnikom kako bi doznali koja je doza najbolja za vaše određeno stanje. Tu naravno nikad nećete dobiti informacije šta je tu na kraju krajeva i mogu, osim da vas educiram. Međutim, češnjak kao takav, kada ga pravilno koristite, sigurno će poboljšati vaše zdravlje. Međutim, određeni manji broj osoba ne bi smio konzumirati češnjak i koje su potencijalne nuspojave češnjaka. Prekomjerno uzimanje češnjaka može negativno utjecati na zdravlje jetre i izazvati prodjev, mučninu, povraćanje, žgaravicu, neugodan zadah. Češnjak je prirodni razređivač krvi i ne smije se istovremeno uzimati sa drugim kemijskim lijekovima za razređivanje krvi, poput aspirina, varfarina i sl. Ako se trudni ili dojite, prije konzumacije češnjaka posavjetujte se sa liječnikom. Neumjereno uzimanje češnjaka može značajno sniziti krvni tlak i povećati iznojenje. Potražite hitnu medicinsku pomoć, a ako dobijete alergijsku reakciju na češnjak, simptomi alergijskih reakcija su otežano disanje, oticanje lica, usana, jezika, grla. Pitajte liječnika, ljekarnika ili drugog pružatelja zdravstvenih usluga ili sigurno koristite ovaj proizvod ukoliko imate čir na želucu, probleme s probavom ili poremećaje krvarenja ili izgrušavanja krvi kao što je hemofilija. Nemojte davati biljni dodatak prehrani djeci bez liječničkog nadzora. Češnjak koji se uzima na usta u velikim dozama može biti štetan za djecu. Ako odlučite koristiti češnjak, upotrebite ga prema uputama na pakiranju ili prema uputama liječnika, ljekarnika ili drugog pružavatelja zdravstvenih usluga. Nemojte koristiti različite oblike češnjaka u isto vrijeme bez savjeta stručnjaka. Nažalost, moji dragi gledatelji, ovo je najveći problem modernog društva i ovo je najveći problem zašto danas više nego ikada u povijesti imamo bolesnih osoba. Otkad postoje mjerenja koliko smo bolesni, mi danas u 2024. godini smo najbolesniji ikada u povijesti. Nikad više nismo loše živjeli, nikad više nismo uzimali lošu hranu, nikad više nismo pili lijekova i nikad više nismo bolesni. Eto, dragi moji gledatelji, a znate što je još najgore od svega toga? Mi danas živimo u vremenima, otkad znamo od povijesti čovječanstva, mi realno nikad bolje ne živimo. I uopće ne učimo povijest. Ja osobno to izučavam dugi niz godina, ljudi su čak prije 50, 100, a da ne kažem 500 tisućama godina unatrag živjeli, mislim, nevjerojatno lošije nego mi danas. I sad ova nekakva, ne znam kako bi to ni objasnio. Ovaj način života nas je doveo do toga da mi jednostavno želimo raditi, ljeni smo, ne želimo voditi računa o svome zdravlju, želimo se samo ugađati i posljedica svega toga, i to naravno industrije jako dobro znaju, mi smo sve bolesni, sve loši, ali Bože moj, neko od toga živim izvanredno dobro. Ja osobno ću vam preporučiti, uvijek koristite kvalitetne ili najkvalitetnije dodatke prehrani, čak i od češnjaka, jer veliki broj dodataka prehrani koje kupujete su jako loše kvalitete, neće vam tu pomoći. Međutim, redovito i pravilno korištenje češnjaka ima mnoge druge zdravstvene blagodati i to naravno trebate znati.